Lipanj je protekao u pozitivnom ozračju. Rastom broja procijepljenog stanovništva ublažavale su se restriktivne mjere, a posljedično je jačala gospodarska aktivnost. Navedeno je pozitivno utjecalo na dionička tržišta. Međutim, rast je u lipnju zabilježen i na obvezničkim tržištima. Glavni argument vidimo u očekivanju da je skok inflacije tranzitoran, što čitavo vrijeme zagovaraju i centralne banke. U skladu s tim je na sastanku ECB-a u lipnju objavljeno da se povećana količina otkupa obveznica u okviru PEPP programa zadržava i u narednom kvartalu, što je umirilo tržište. Stabilni su ostali prinosi američkih državnih obveznica, unatoč naznakama ranijeg dizanja stopa uslijed oporavka gospodarstva. Za sada je prevladala umirujuća poruka predsjednika Pavela, koji je opet naglasio stav od prolaznosti inflacije. U narednom periodu fokus će biti na razvoju situacije s delta sojem virusa korone, te potencijalnim četvrtim valom zaraze. Navedeno je bitno s obzirom na ljetnu sezonu koja je u tijeku u Europi, osobito ako uzmemo u obzir važnost turizma za pojedine države koje su i ranije pretrpile snažne posljedice širenjem koronavirusa. Interkapital dolar bond je u lipnju zabilježio pad prinosa. U narednom periodu planiramo zadržati strategiju investiranja u kraće obveznice CI regije.